Kada je krenula istočna skupina prve županijske nogometne lige, mnogi su u vrhu vidjeli Zvonimir iz Donje Vrbe, što se na kraju i dogodilo. Međutim, u klubu ne mogu u potpunosti biti zadovoljni s učinkom. Na ljestvici je to i solidno, treće mjesto s tri boda iza vodeće Budenka Kolonije, ali ono što brine vodeće ljude Zvonimira iz Donje Vrbe su četiri poraza. Doduše imaju 8 pobjeda i samo jednu neodlučenu. S obzirom da su se u sezoni prije u jedinstvenoj prvoj županijskoj ligi sa Slavoncem iz Nove Kapele borili za prvo mjesto, onda se ove jeseni ipak očekivalo malo više. Mi smo se naravno uključili u rang takmičenja koji nas je slijedovao po onome, po situaciji koju smo dočekali na kraju onog prvenstva. Imali smo onaj nesretni prekid u Batrini i oduzimanjem jednog boda mi smo Kapeli prepustili prvo mjesto i oni su ošli u međužupanijsku ligu. Mi se sad nalazimo u ovoj lizi, prvoj županijskoj lizi Istok, i evo tu se borimo. Igramo značajnu ulogu, u vrhu smo tablice, imamo zadovoljstvo u klubu, uredan rad, sve ono što je nama na prvom mjestu, osim rezultata, a kasnije rezultat dođe sam po sebi. Na svom terenu u Donjoj Vrbi i svih 6 utakmica momčad koju je vodio trener Zoran Galetić zabilježila je sve pobjede uz gol razliku 19-7. Problem su bila gostovanja, te su na njima ostvarene pobjede u Starim Perkovcima i Grčinu, te jedan remi, i to kod Sloge u Vrpolju. Upisana su i 4 poraza, i to u Jarugama, Pocrkavlju, Klakaru i najteži sa 4-1 od jesenskog prvaka Budenka Kolonije. Nogometaši Zvonimira uspješno su prošli i natjecanje u županijskom kupu, te u njemu čekaju proljeće. Tako su vrijedne pobjede izborili nad klubovima iz većeg ranga natjecanja. Tomislava iz Donjih Andrijevaca s 3-0 i Zadugara iz Doprisavaca s 5-0, i to obje na domaćem terenu. Pa kompletna polusezona je za nas kao upravu i igrače. Mislim da smo mi zadovoljni, ostali smo u kupu. U prvenstvu igramo značajnu ulogu, pa onako izgubili smo nekakve utakmice možda, od koje ću ja spomenuti. To je prva utakmica koju smo jako nesretno izgubili. To je bilo u Jarugama i sad smo zadnju utakmicu vrlo kvalitetno odigrali ovdje protiv Topolja koji smo dobili 1-0 da bi uhvatili priključak za prvo mjesto. Pohvale i treneru i igračima za njihov rad koji je naravno bio u otežanim uvjetima. U igračkom dijelu ove jeseni je za Zvonimir iz Donje Vrbe nastupilo 20 igrača, dok svih 13 odigranih utakmica imaju Josip Katalinić, Ivan Poljak, Franjo Marić i Đuro Botica. Gledajući minute, najviše ih imaju Katalinić i Poljak, dok je Filip Benković sa 7 golova najbolji klubski strijelac, a slijedi ga s 5 pogodaka Pavao Jurić. Problem klubu predstavljali su i mladi domaći igrači koji zbog svojih poslova izvan Donje Vrbe nisu bili u mogućnosti igrati daleko više utakmica dok uopće nisu trenirali, a to su Tino Kožul, Ante Jelenić, Denis Marinović, te Darijan i David Popić. Ukoliko se netko od njih vrati na proljeće, te uz dobar raspored, nogometaši Zvonimira pokušat će napasti i prvo mjesto. Nogomet se uvijek igra za prvo mjesto. I mi nikad nećemo pomaknuti se. Ako imamo priliku ugrabiti, mi ćemo ju sigurno iskoristiti. Znači, mi smo ostali bez 5 mladih igrača, gdje ćemo sada nastojati, i to će nam biti prvi prioritet kluba, te naše vrpske mlade igrače vratiti i onda u toj koheziji sa igračima koji nam sa strane pomognu ponovo napast prvo mjesto. Trenutno je stanka u prvenstvu, te taj period klubovi koriste kako bi kroz posljednji mjesec u godini namaknuli određena financijska sredstva za lakše funkcioniranje. Međutim, zbog pandemije zabranjena su okupljanja, tako da će Zvonimir i Donje Vrbe ostati bez tih uobičajenih prihoda. Mislim da ćemo svi biti pogođeni ovom trenutnom situacijom koja nas je sve iznenadila. Kako i sa nekakve prihodovne strane, gdje smo mi svojim radom, što turnirima, proslavom kluba i recimo svake godine doček nove godine uprihodovali nekakav financijski iznos koji je nama bio potreban za funkcioniranje kluba, mi to sad nemamo, ali opet mi se ponašamo, trošimo onoliko koliko imamo i tako da nam je onda lakše funkcionirati. Inače, sve obveze koje mi imamo u klubu redovito izvršavamo. Poznato je da u Donjoj Vrbi imaju jedan od najboljih travnjaka u županiji, dok je velika novost da uskoro kreće izgradnja tribine s 250 sjedećih mjesta. Upravo je tribina ono što nedostaje sportskom centru Šimo Odobašić, tako da bi uz nju klub imao sve uvjete za plasman u međužupanijsku ligu ako ju ostvari svojim rezultatima. Radi se projektna dokumentacija da bi mi trebali dobiti nekakvu tribinicu na našem igralištu. Evo, kažem, uvijek imamo korektan odnos između nas i općine Gornja Vrba, gdje se jednim dijelom financiramo iz općine i imamo vrlo korektan odnos s njima. Što se tiče samog terena, evo, kao što vidite,
Ovo je stvarno jedno prekrasno zelenilo koje rijetko ko ima na ovim prostorima. Ja vjerujem na ovim prostorima i mi se trudimo i velik napor, čak i financijski ulažemo u to. Još kad dođe nekakva tribina, to će biti lijep kompleks. Za sada u Donjoj Vrbi nemaju planova ove zime dovoditi pojačanja koja će angažirati samo ukoliko to bude tražio trener. U klubu vjeruju i u povratak Ivana Marića, koji se nada ublažavanju svoje kazne. U njegovom izostanku priliku je iskoristio mladi Roberto Brekalo, koji ima 16,5 godina i koji je ove jeseni postigao 2 gola. Na proljeće, ako se bude igralo i ukoliko to bude dozvolila pandemija, nogometaše Zvonimira očekuje borba na 2 kolosijeka, u prvenstvu, ali i u županijskom kupu.